Danas na nedjelju Dobrog pastira svjetski je dan molitve za duhovna zvanja. Živimo u vremenu u kojemu se možda više nego ikada osjeća kriza duhovnih zvanja. Danas se mnogo toga naziva privlačnim, atraktivnim, zanimljivim, ali malo toga nudi ispunjenje. Prijateljstvo s Kristom, potpuno predanje Bogu i zajedništvo, tri su važne točke u svećeničkom i redovničkom životu, poručio je Sveti Otac. Reći da Bogu i naumu koji on ima sa svakom osobom nije jednostavno. Posjetili smo Franjevački samostan na Kaptolu u Zagrebu. Zašto bi se netko odlučio za duhovni poziv, biti svećenik, redovnik ili redovnica, kada današnji svijet nudi razne druge vrijednosti i načine života? Evo, ja sam u samostan krenuo negdje sa 16 godina. Kad čovjek spozna nešto više, neku veću vrednotu, onda je spreman ostaviti one nekakve niže vrijednosti koje ima do te odluke i onda se odlučuje do više vrednote. Da bi čovjek došao do više vrednote, mora spoznavati, mora tražiti put, nekako studirati, čitati i naravno najviše od svega treba se moliti. Većina ih se za duhovni poziv odluči nakon srednje škole ili fakulteta. Ušao sam u samostan s 25 godina i za sebe imam jedno iskustvo, znači života, življenja, izlazaka, završio jedan fakultet i tako jedno iskustvo sam dobio i tako. To je došlo s vremenom, nije to došlo odmah. Sa odlascima, pomalo na svetu misu, sa čitanjem riječi Božije, upoznavanjem novih ljudi koji su u tom duhu kršćanskom i tako, eto. Samostanski život pretpostavlja dnevni red kojim se kandidati trebaju prilagoditi. Rano ustajanje, molitva, studiranje i tako dalje. Za mene je doista misterij da i danas ljudi dolaze u samostan i da se opredjeljuju za ovaj poziv i baš u tome nekako vidim stvarno kako je Gospodin prisutan u svojoj crkvi i kako je zapravo on onaj koji podiže nova zvanja, dakle, jer on želi da njegova crkva uvijek iznova bude prisutna u svijetu. Zanimalo nas je što je budućim svećenicima najteže na putu duhovnog zvanja, ali i čemu se raduju. Pa evo sad u zadnje vrijeme što zna biti teže, a to je upravo to odricanje od obitelji, obiteljskog života. To prvo počinje s tim da nekako i rijeđe dolazim kuć, dođem nekada za blagdane i to. Kao sjemeništarac dolazio sam više, sad kao bogoslov vrlo rijetko. Što me najviše raduje ta svakodnevnica gdje su stvari budim, kad se probudim, uvijek se probudim radosno i zahvaljujem Bogu na tom danu i na tome što će danas biti, jer kad gledam vjeru, vjera nije nešto sigurno. Uvijek je jedan iskorak, nešto novo i nikad ne znaš što će ti se dogoditi. Svećenički i redovnički život pretpostavljaju celibat, odnosno zavjet čistoće. Čini se da je ta žrtva jedna od težih. Prvo pitanje koje sam postavio Bogu je doista bilo to: Bože, kako ću ja bez ženske? To je bilo prvo pitanje, jer jednostavno živio sam takvim životom prije, tako da je to, evo, znao sam da biti svećenikom znači upravo to odreći se tih nekih stvari koje su meni bile bitne. Odgovor je doista Božji bio: ako te ja zovem, onda se ne treba bojati. Iako danas možemo govoriti o krizi duhovnih zvanja, neke zajednice poput ove Franjevačke s tim nemaju problema. Mislim da mi koji jesmo već u samostanu moramo to za što smo se opredijelili živjeti pošteno, moramo živjeti ono što smo obećali, dakle. Ako je zajednica doista živi svoj poziv, konkretno ova naša ili cijela provincijska zajednica, ja vjerujem da onda Gospodin daje i zvanja.